Poruka presveti djevice Mariji vidjelici iz Argentine Luz de Maria 10. srpnja 2024. Ljubljena djeco mog bezrešnog srca, volim vas, blagoslivljam vas. Molim vas da neke od svojih svakodnevnih molitva posvetite čečanstvu. Ljubljena djeco mog božanskog sina, kad čečanstvo govori o miru, dolazi lažni mir i rat postaje žešći. Većina zemalja, kao i njihove institucije, su u ozbiljnim sukobima. Institucije koje su bile čvrsti stupovi država i davali im čvrstinu, sada su oslabljene permisivnošću koje su bile izlažene od strane svojih vođa. U ime mog božanskog sina pozivam vas da molite jedni za druge, da ne izgubite svoju vjeru, da živite u skladu s učenjima mog božanskog sina, da budete promatrači Božeg zakona, poštujući zdravu tradiciju i prakticirajući sakramente koji su toliko zanemareni u ovom trenutku. Ljudska bića lute od zemlje do zemlje, noseći sa sobom različite ideologije, brzavajući pad onog što je bilo potpora ljudskom životu. Zemlje će biti neočekivano napadnute iznutra, načelo u Europi. Biće to uzoru. Biće to kao roj pčela koji napada bez očekivanje. U Europi će biti napadnute razne zemlje. U Francuskoj će krv teći. Italija će biti iznenađena dolaskom trupa. Biće kaosa. Engleska neće biti ista zemlja koja sada ima raskošne palače. Luksuz će nestati i sve će biti u ruševinama. Bliski istok bit će u plamenu. Sve veće borbe. Patnja jača. Za tren oka će veliki sukob narasti. U Sjevernoj Americi kip slobode će biti srušen. Pašće u more potonuti, nagovještavajući patnju te velike nacije. Sve velike i male zemlje spaštati će zbog nemilosrdnih umova. Umova koji misle samo na pobjedu. Južna Amerika će primiti mnogo moje djece potrazi za sigurnošću. Prije nego se to dogodi, Južna Amerika bit će pročišćena. Argentini će izbiti revolucija. Moj sin tuguje zbog ovoga. Brazil će patiti. Ljudska bića vapiti će za Bogu za milost. Kolumbiji će pasti u ruke onih koji nemaju milosti. Ali pomoći će im bratske zemlje. Sve ovo potrebno je dječice. Živjet ćeš u sreću desa koja će biti darovana u svjetlu molitve onih koji žive u molitvi. Anđelske legije štite vas i oslobađaju iz kandži neprijatelja. Potrebna je vjera. Ne strah, nego vjera. Moj sin vas poziva da budete njegovi stalni štovatelji. Posvetite svoje domove našim srcima. Oni koji moraju napustiti svoje domove, osjetit će nadahnuće Duha Svetoga. Ostanite u vjeri, bez očaja. Sve što trebaš znati, znaš. Nastavi se upaljenom svjetiljkom, koja ima najbolje ulje, vjeru u božanska obećanja. Štitim te, blagoslivljam te. Nikad te neću napustiti. Blagoslivljam vas, dječice, doći će vremena mira i trajnog blagoslova. Komentar vidjelice. Braćo i sestre, držeći se vjeru u riječi naše blažene majke, poslušnu njezinu pozivu, molimo se, posvetimo se presvetim srcima i hodimo u ljubavi. Obzirom da je riječ o privatnoj objavi, nismo dužni vjerovati, no molimo se Duhu Svetom za razlučivanje. Ova vidjelica dolazi iz Argentine. Ona više od 27 godina prima poruke. Blažene djevice Marije, Gospoda Isusa Krista, ponekad i svetog Mihaela Arkanđela. A sve započelo porukama Gospe koje čula u obliku unutarnjih lokucija. Kon toga imala je vizije Marije Isusa, kao i vizije nekih nadolazećih događaja.
Obzirom da reč o privatnoj objavi, nisu dužni vjerovati, no molimo se Duhu Svetom za razlučivanje.